Inspiracija za radove koje ću izložiti na izložbi je zapravo bilo taj jedan period krize i straha koji smo vjerojatno svi doživjeli u zadnjih par godina. Iz toga je izašlo to neko moje razmišljanje o odumiranju ljudske vrste i zapravo poraz čovjeka pred tim svojim djelima koje je napravio, a i neku pobjedu životinjskog svijeta. Kada crtam, najčešće napravim neku zvijer i dosta su mi intrigantni ti njihovi zubi. Vizualiziranjem tih svih scenarija koje imam u glavi, kao da nekako kontroliram taj ishod. I onda time što ja radim na tom manjem formatu, imam neku sigurnost i kontrolu. Psi obuhvaćaju taj cijeli svijet prirode, a kukavice, ljude sam nazvala kukavicama zato što to je zapravo moj stav o nama svima, jer se na neki način ismijavam našoj vrsti. Jer možda nismo tako jaki kao što mislimo.